Iako je bilo zahtjeva nakon svega onog što je Hrvatska pretrpjela u agresiji jugokomunističke armije, pa i u pobuni srpskog pučanstva u Hrvatskoj, iako je bilo zahtjeva, ja vam to moram reći i vi morate biti toga svjesni, poslije Bljeska, poslije Oluja, da taj problem riješimo oružanim putem. Nismo išli na tim, ja sam osobno, ali uz potporu znači Hrvatske vlade, Hrvatskog sabora, Hrvatskog vodstva, opredijelili smo se znači zato da ne idemo oružjem, da idemo mirnim rješenjem, da bismo dokazali da želimo demokratsko, miroljubivo rješenje, da ne želimo da svi Srbi napuste Hrvatsku, da želimo pružiti mogućnosti svim onim Srbima koji žele prihvatiti Hrvatsku državu kao svoju domovinu, ne samo da ostanu, nego da ostanu punopravni građani Hrvatske, da sudjeluju u izgradnji svoje domovine, da u Hrvatskoj grade svoju budućnost. Sa Dinare pesme bruje, do srpskog se mora čuje. Od Svilaje do Karina, od Štikova sve do Knina. Pjeva srpska krajina, a dušmani bježe. Krajišnici pjevaju, kad im je najteže. Rade, da kažemo da je srpska krajina živa dok je nas Srba. Tako je. Imali smo neku ideju da se ponašamo kao svojevremeno Palestina kad je bila, je tako? Da imamo tu neku vladu i tako dalje, kako su to Palestinci radili, da bi došli do ovoga o čemu govorimo. Odavno su sazreli uslovi da Srbija prizna tu vladu. Nije bilo to poslije, ni u vreme režima. Ali trebalo je, kad je Hrvatska priznala nezavisnost Kosova, tad je trebalo to uraditi. A zašto, evo zašto ne priznaju? Nije problem u nama, problem je što neće, ne daju nam. Kad se uspostavi radikalska vlast, rade onda. Ajde za početak. Ako se sećate, mi smo upozoravali radikali još tih godina. U Kninu se brani Beograd. Jest. Da nije pala Krajina, ne bi nam oteli trećinu Republike Srpske. Ne bi. Da nisu oteli trećinu Republike Srpske, ne bi krenuli na Kosovo. Tako je. Da smo branili u Kninu, da smo branili odlučno Srpsku krajinu, kao što je bilo obećano kad je prihvatan Mensov plan, kao što je bilo garantovano od strane državnog vrha ondašnje Jugoslavije i vojnog vrha, drugačije bi sve bilo. Boris Saviović, tadašnji predsjednik. Međutim, u svim kombinacijama naši se preigraju. Treba mi prvo da izvlačimo iskustva iz sopstvenih grešaka, da ih ne bi ponovili. Jer što se Hrvata, odnosno Ustaša tiče, oni su jedna standardna kategorija, oni su takvi kakvi su i oni se menjati neće. A hoćemo li se mi njima prilagođavati, kao što je bilo dugo na srpskoj političkoj sceni prisutno, ili ćemo im otvoreno govoriti šta mislimo, ili ćemo obnavljati pitanje Republike Srpske krajine. Mi moramo uvek na svakom mjestu obnavljati pitanje Srpske krajine, ne smemo se pomiriti s tom okupacijom. Jer dok tako radimo, postoje šanse da je kad tad oslobodimo. Hrvati nemaju koga da nasele tamo. Državna proslava ipak još uvijek postoji i vjerujem da će uvijek postojati. Vjerujem da ćemo uvijek dolaskom u ovu šumu, barem na taj jedan dan u godini, odati priznanje i sačuvati slavu hrabrim i nepokolebljivim mladićima i djevojkama koji su se davne 1941. godine uputili u šumu u avanturu koja je za polovicu od njih značila i kraj životnog puta. Spremno su prihvatili žrtvovati se jer su vjerovali da će njihova borba i njihova smrt za pravednu ideju, ideju jednakosti, ideju gradnje pravednog svijeta, svakako pravednijeg od onog u kojem su oni živjeli i umrli, nadživiti njih i nadživiti njihove krvnike. Sigurno da nismo ni očekivali da će premijer sad na prozoru razgovarati sa hrvatskim braniteljima. Nije se, nažalost, nije imao hrabrosti da ide Domovinski rat, ali sada će morati moći hrabrosti da razgovara sa hrvatskim braniteljima, jer mi samo tražimo dijalog. Vidjeli ste i ovome posjetu pred stan gospodina Milanovića da nije bilo govora mržnje, osim uz pjesmu i povuče. Hrvatska još uvijek je dobro došla za razgovor.
Na današnji dan, kada su najavljivali antiprosvjede protiv hrvatskih branitelja, svi vi odazvali ste se ovdje u Savsku kako bi dali potporu hrvatskim braniteljima koji od 20.10. prosvjed koji od 20.10. prosvjeduju ovdje u Savskoj tražeći dostojanstvo za svakog hrvatskog branitelja, za člana njegovih obitelji i za svakog onog ko živi u Hrvatskoj državi. Koji od 20.10. prosvjeduju ovdje u Savskoj tražeći dostojanstvo za svakog hrvatskog branitelja, za člana njegovih obitelji i za svakog onog ko živi u Hrvatskoj državi. Koji od 20.10. prosvjeduju ovdje u Savskoj tražeći dostojanstvo za svakog hrvatskog branitelja, za člana njegovih obitelji i za svakog onog ko živi u Hrvatskoj državi. Ali pokušaj ovaj koji je treba ići prema nami, iznuditi onaj najsvetiji pozdrav za dom spremni sa znaka, to nije išlo i mi bi bili najveća ništarija kad bi tu popustili. Nikakva legalizacija nečega što je davno registrirano sa bilo kakvim pismom Ministarstva uprave nije mogla dogoditi, niti se dogodila. Ono o čemu je riječ je puko tehničko usklađivanje statuta udruga sa novim Zakonom o udrugama koji uopće ne dotiče pitanja simbola, pitanja pečata ili slogana. Dakle, tu ne smije biti nikakvih dilema, pa niti nekakvoga trijumfalizma koji se dao nazrijeti u izjavama pojedinih predstavnika HOS-a tijekom popodneva. Ali pokušaj ovaj koji je treba ići prema nami, iznuditi onaj najsvetiji pozdrav za dom spremni sa znaka, to nije išlo i mi bi bili najveća ništarija kad bi tu popustili. Koji od 20.10. prosvjeduju ovdje u Savskoj tražeći dostojanstvo za svakog hrvatskog branitelja, za člana njegovih obitelji i za svakog onog ko živi u Hrvatskoj državi. Gospodin Milanović nije imao hrabrosti ići u Domovinski rat 1991. godine. Ni danas nema hrabrosti doći u ovaj šator nakon 100 dana. Ja znam osobno da bi najbolje volio da hrvatski branitelji radikaliziraju se prema hrvatskom narodu. Međutim, s ovoga mjesta mu poručujemo da hrvatski branitelji su stvorili ovu državu i sigurno nećemo dopustiti nikome ni da ju ruši. Mi, hrvatski branitelji, ako pričamo o materijalnim pravima, za koga se borimo? Borimo se za naše prijatelje i suborce koji su najugroženiji, koji su nakon Domovinskog rata ostali bez posla. Za njih više nije bilo mjesta u firmama. I ti naši prijatelji i suborci koji imaju 1090 kuna spali su na to da imaju samo 800 kuna. Hrvatski branitelji su stvorili ovu državu i sigurno nećemo dopustiti nikome ni da ju ruši.